Prije odlaska u Zadar najavio sam vam još jednu prilično važnu temu, a to je kako se izvlačio novac iz Hrvatskog Telekoma, odnosno rekao bih kako to da većinski vlasnik Hrvatskog Telekoma, Deutsche Telekom, protiv svog bivšeg predsjednika uprave Davora Tomaškovića nije pokrenuo nikakav kazneni postupak, nego zbog ove afere o kojoj ću vam reći više u ovom prilogu, Tomašković je jednostavno otišao s mjesta predsjednika uprave Hrvatskog Telekoma. Ali ostaje činjenica, i ovdje su svi dokumenti, kupoprodajni ugovori, sva dokumentacija koju sam istražio, da je upravo Davor Tomašković kao predsjednik uprave Hrvatskog Telekoma osmislio šemu izvlačenja milijunskih iznosa iz Hrvatskog Telekoma vrlo sumnjivim poslovima kupoprodaje nekretnina. 20.7.2017. godine Davor Tomašković je kao predsjednik uprave Hrvatskog Telekoma prodao nekretninu u vlasništvu Hrvatskog Telekoma tvrtki Hrvoja Pezića, Nekretnine Istok d.o.o. za 8.026.589,48 eura. Ovdje evo imam i ugovor o kupoprodaji nekretnina zaključen toga dana između Hrvatskog Telekoma i Nekretnina Istok d.o.o. Ne bi tu bilo ništa čudno. U redu je. Hrvatski Telekom nominalno prodaje nekretninu nekoj privatnoj tvrtki za ugovorenu kupoprodajnu cijenu. Međutim, samo 4 mjeseca kasnije, znači samo 4 mjeseca nakon 20.7.2017. Hrvoje Pezić, zahvaljujući Davoru Tomaškoviću, ponovno preprodaje tu istu nekretninu, ali ovaj put samo u roku od samo 4 mjeseca ostvaruje kupoprodajnu cjenovnu razliku od 4 milijuna eura. Dakle, ovdje već imamo situaciju da li je postojao dogovor Davora Tomaškovića, koji je tad bio predsjednik uprave Hrvatskog Telekoma, sa Hrvojem Pezićem, koji je predstavljao i bio vlasnik tvrtke Nekretnine Istok d.o.o., da se kupoprodajna cijena između Hrvatskog Telekoma i Nekretnina Istok d.o.o. umanji, i to za 4 milijuna eura od tržišne cijene, da bi kasnije naknadnom preprodajom te iste nekretnine, samo 4 mjeseca kasnije, se zaradilo 4 milijuna eura. Još je jedna zanimljivost vezana uz ovu kupoprodaju nekretnine. 20.7.2017. dakle na isti dan kad je Davor Tomašković prodao nekretninu Hrvatskog Telekoma Hrvoju Peziću, odnosno tvrtki Nekretnine Istok d.o.o., na koji je isti nakon samo 4 mjeseca zaradio razliku od 4 milijuna eura. Dakle, istog tog dana, 20.7.2017. Davor Tomašković ponovno u ime Hrvatskog Telekoma potpisuje ugovor o zakupu poslovnog prostora sa dvije tvrtke u vlasništvu Hrvoja Pezića. R21 projekt d.o.o. i već spomenutom tvrtkom Nekretnine Istok d.o.o. Imam ovdje i taj ugovor, dakle ugovor o zakupu poslovnog prostora. Ugovor o zakupu poslovnog prostora sklopljen je dakle istog dana kad je kupoprodajni ugovor za nekretninu Hrvatskog Telekoma, odnosno 20.7.2017. godine. A odnosi se na korištenje uredskih i ostalih prostorija te parkirnih mjesta u objektu
koji tada još uvijek nije ni postojao, nije bio izgrađen, već je samo postojala zapuštena livada. Dakle, shvaćate, Tomašković prvo dogovorno sa Pezićem prodaje nekretninu Hrvatskog Telekoma za 4 milijuna eura manju cijenu. Hrvoje Pezić samo 4 mjeseca kasnije preprodaje tu istu nekretninu za 4 milijuna eura više, a na isti dan kad je ugovorena kupoprodaja nekretnine Hrvatskog Telekoma, Davor Tomašković kao predsjednik uprave Hrvatskog Telekoma sa tim istim Pezićem već je unaprijed za nepostojeći objekt ugovorio, čovjek je potpisao ugovor o zakupu poslovnog prostora u ime Hrvatskog Telekoma sa tvrtkama R21 Projekt d.o.o. i Nekretnine Istok d.o.o. Znači, ugovor o zakupu je sklopljen za korištenje zgrade koja još nije, odnosno poslovnog prostora koji još nije izgrađen. Tada je tamo zapuštena livada. Početak preseljenja Hrvatskog Telekoma u taj nepostojeći objekt koji će Hrvoje Pezić tek izgraditi bio je planiran za 1. travnja 2019. godine, dakle skoro 2 godine nakon potpisivanja ugovora. Početak zakupa Hrvatskog Telekoma u budućem objektu u vlasništvu tvrtke Hrvoja Pezića bio je planiran za 1.7.2019. godine. Ugovor je potpisan dugoročno na period od 15 godina uz mogućnost otkaza tek istekom 10 godina zakupa. Dakle, kao što vidite, Davor Tomašković je kao predsjednik uprave Hrvatskog Telekoma s Hrvojem Pezićem, vlasnikom tvrtke Nekretnine Istok d.o.o. dogovorio jednu zgodnu šemu u kojoj je samo za početak u kupoprodajnoj razlici kupoprodajne cijene za koju je nekretnina preprodana samo 4 mjeseca nakon što je Hrvatski Telekom prodao Pezićevoj tvrtki, već su tu zaradili i bili na dobitku 4 milijuna eura. Dakle, već su tu od Telekoma, iz imovine Telekoma, Hrvatskog Telekoma izvukli 4 milijuna eura. U sljedećem prilogu vidjet ćete nastavak ove priče o multimilijunskom izvlačenju novca iz Hrvatskog Telekoma, prevarnom šemom s nekretninama u vlasništvu tog istog Hrvatskog Telekoma.